Idemo odmah do Splita. Gospodin Štimac, vaš komentar ove reportaže i razvoja situacije s Hajdukom, kako će to izgledati za godinu, dvije? Pa prije svega mislim da je javnost dosta zbunjena sa onim što jesu dionice i što jeste većinski paket kad je u pitanju privatizacija jednog kluba, u ovom slučaju govorimo o Hajduku. Ja sam sugerirao kako je trebalo odmah ići u taj korak jer, nažalost, Zakonom o športu nije definirano ko ima obavezu financiranja kluba nakon preoblikovanja i to je osnovni problem u kojem se danas nalazi Hajduk. Logično je da u ovakvoj recesijskoj sezoni, koja vjerovatno nije ni zadnja, grad Split ne može financijski napraviti ono što je nužno kako bi Hajduk dosegao jedan europski korak koji navijači očekuju od njega i to je razlog što se treba što hitnije ići u prodaju ovog većinskog paketa. Ali ono što je bitno za navijače Hajduka, za grad Split, kontrolni paket ostaje u vlasništvu grada Splita, a on garantira ono što je nama svima najbitnije, da se Hajduk nikad neće preseliti iz Splita i da mu se ne može promijeniti ime bez suglasnosti onih ljudi koji će voditi grad Split. Prema tome, nažalost, mislim da u ovom trenutku nije pogodno vrijeme za prodaju bilo čega, a kamoli dionica nogometnog kluba Hajduk. Mislim da bi trebalo ipak sačekati još malo vremena i vidjeti da li će biti još interesa, osim onog što je pokazao gospodin Andabaka, jer bilo bi dobro da se postoji više zainteresiranih strana, jer Hajduk je kao i Dinamo jedan brend, jedan potencijal koji bi se u budućnosti mogao pretvoriti u zlatnu koku, u to sam uvjeren. Gospodine Šuker, ovdje je spomenuta jedna vrlo zanimljiva sintagma, promjena imena, oko toga su se desetljećima lomila koplja, osobito kad je Dinamo u pitanju, pa eto i sad opet. Kako to? Dobro, ja ću se ipak nadovezati na Hajduk. Mogu reći da, pošto su me malo optužili ovdje za matematiku i sad tako vidim da zašto Hajduk je na ovom stanju gdje je sada, pa na primjer prodavani su igrači Srna Pletikosa za nešto manje od 2 milijuna eura. Prodavani su igrači iz Dinama koji su uvijek napravljeni jako puno bolji transfer. Zbog tog možda Hajduk je u lošem stanju. To trebamo govoriti, ali treba iskreno reći. Znači, ja sam ovdje uvijek koji će uvijek sve reći. Isto kao što sam se otvorio i rekao sam da nisam izučio ovaj zanat što se tiče Hrvatskog nogometnog saveza sa stručne strane, ali se obećajem da ću naučiti i da ću to sve napraviti. A što se tiče Hajduka i Dinama, o imenima i to nek odlučuju oni ljudi koji su najadekvatnije postavljeni tamo za to, a nogometu mi možemo pomoći sa vrlo boljom stvari, a to je da respektiramo hrvatski nogomet, da ovakav gospodin koji ovdje sjedi, da ne govori da je to kaljuža i mulj, jer mene to vrijeđa. Ja sam se borio za hrvatski nogomet i napravio sam nešto što Španjolci godinama... Javnost to tako precipira. Gledali smo skupštinu, gledali smo jučer što se događalo nakon skupštine Dinama. Gospodine Toganov, dopustite da kažem, više se priča, ja neću dolaziti ovdje za 2 minute, nemam šta da kažem. Slušam vas. 40 godina Španjolci ulažu milijone eura i nisu bili bolji od 4. mjesta. Mi smo u prvih 7 godina došli, bili 3. na svijetu. I zato sam u ovom nogometu da ovake priče, susjedu neka crkne krava, sve crno u hrvatskom nogometu da popravim i evo uz ljude koji su im sve dopuštali, Vlatko Marković i Zorislav Srebić su im sve dopuštali, na kraju nisu mogli pobijediti 25-24, 49:0, to nikoga više ne zanima. Ova ekipa će biti tu i prije svega poštivanje starije vrijednosti u Hrvatskoj, ja se nadam da će to biti, a vidjeli smo kakva je kampanja bila, a gospodin Vlatko Marković nije ni u jednom trenutku mogao izlaziti i udarati niske udarce, ili na kraju nije ni htio. Toliko. Je li ovo na neki način vaš izborni nastup i možete li preuzeti mjesto čelnog čovjeka HNS-a bez logistike Zdravka Mamića iza vas? Ja kao Davor Šuker, ponavljam, kao najbolji jedan brend Hrvatske u svijetu, želim da budem predsjednik Nogometnog saveza. Dopustite mi da uz stručne ljude napravimo šta može. Otićemo u FIFA, UEFA, uzet ćemo od FIFA i UEFA sve potrebne i napravit ćemo ovaj kamp u iduće 4 godine. Ajde, toliko. Gospodine Brleković. Možemo se na Hajduk vratiti. Slušam vas. Jer je pitanje Hajduka sada bilo ovo zlo koje je i ovi problemi koji su stisli Hajduk sada govori samo u prilog onoj tezi da je zakon o športu i o preoblikovanju klubova u ŠDD jedan promašaj. To je govorio ugledni hrvatski odvjetnik gospodin Marijan Hažeković. Zbog toga je gospodin Jerkov morao i otići iz kluba, a i mi drugi koji smo to govorili imali smo u ono vrijeme prije 2,5 godine kad je to bilo problema od strane određenih političkih krugova. Dakle,
ovaj problem Hajduka koji postoji danas govori da ovaj zakon o športu treba hitno ukinuti, ovakav kakav je, i da treba ustrojiti jedan drugačiji model preoblikovanja ili ustrojstva profesionalnih nogometnih i drugih profesionalnih klubova u Hrvatskoj. Hajduk je išao u pretvorbu sa 310 ili 320 milijuna kuna duga, tako je danas rečeno na gradskom vijeću u Splitu. Država je tim činom to nogometnom klubu Hajduk oprostila. Dionice, većinski paket dionica prebacila na grad Split i grad Split našao se u jednom kolopletu problema gdje se nije snašao i sad je, evo čujemo iz usta gradonačelnika gospodina Keruma da je Hajduk vrući krumpir. Teško da se neko ovog časa može naći da po koliko toliko realnoj cijeni kupi Hajduk ili bilo koji naš nogometni klub. To su brendovi koji će jednog dana imati puno veću cijenu nego što bi ju sada mogli postići na tržištu. Zanimljivo da se na tu investiciju onda niko baš tako ne trga, s obzirom na to da vidimo da se mnogi pokušavaju riješiti. Uopće kupaca nema. Evo, za jednu usporedno pomognemo malo ljudima. Jedna Malaga košta 30 milijuna eura i nitko je neće u Španjolskoj prvoj ligi. Znači ovdje je sve krasno, pričamo o svim lijepim stvarima. Nogomet je ta igra gdje grad mora pomoći, gdje ljudi moraju. Neki tajkun bi bio sretan da dođe u Hrvatskoj. Kod nas se i ljudi boje. Konačno smo se složili oko nečega. Gospodine Srebriću, recesija je. Čuli smo koji novac se vrti kroz Hrvatski nogometni savez. Klubovi, između ostalog, plaćaju članarinu i daju novac HNS-u. Imate li neke planove u ovim teškim vremenima kad su klubovi na koljenima smanjiti te naknade, nekako im pomoći i vratiti dio novca? Naravno da imamo. Imali smo i imamo. Osim toga, ovo što se tiče članarine, ne plaća se to Hrvatskom nogometnom savezu, nego se plaća korporacijama, odnosno institucijama ili u suborganizaciji onima koje vode natjecanje. A o nekim velikim milionima to nije točno. Kad bi išao samo od toga, onda bi vidio da onaj koji to govori ne zna organizaciju saveza, ne zna koliko je to akcija, ne zna na što se sve ti novci troše. To nije nikad... Izvolite? Na kamp ne, očigledno. Na nogometni kamp se ne troše, zar ne? Ne, ali se troši na 25 reprezentacija, troši se na funkcioniranje sustava, troši se na, i između ostalog, i nagrade igračima. Pa naše reprezentacije nisu postigle, pogotovo reprezentacija, male rezultate, pa da se jedna akademija, druga akademija, seminari, kampovi, toliko smo ponosni na taj kamp koji je uvijek svakoga 3. ili 2. siječnja počinje, gdje se okuplja gotovo 300 ljudi na razne načine. Pomoći, socijalne pomoći klubovima. Nije to bagatela, nije to dato samo za 10 klubova po 30.000 kuna, nego puno više, pa kad to sve skupa zbrojite, onda je evidentno na što se potroši novac. I tu nema nikakvog spora. Na samom smo kraju emisije. Završnu riječ daću mom kolegi Davoru Luliću. Kratki komentar cijele ove situacije. Ja bih možda zamolio i kratki komentar Ligi 16. To je bila, dakle, svojedobno inaugurirano kao ideja gospodina Štimca. Međutim, kasnije gospodin Marković je se preklonio toj ideji. Da, to je bio u stvari jedan potez koji je donio također neke glasove. Liga 16 mislim da je ipak za nas prevelika, s obzirom na sve, i ona će se smanjiti definitivno, ona će biti još godinu dana. Mnogi tako misle, ali teško je stvari očito reducirati kad ti isti klubovi glasuju. Što kod nas je problem uvijek to ispadanje, svi smatraju da je ispast u drugu ligu katastrofa, klubovi se raspadaju, ne znam, ispadao je Juventus, ispadao je Milan, izbacivani su pa su se vraćali. Međutim, mislim da nije sve tako crno, možda smo ovdje crnila dosta iznijeli, bilo ga je posljednjih dana i previše zbog tih skupština. Hrvatski nogomet mislim da ima ipak budućnost, da hrvatskom nogometu trebaju i Davor Šuker, i Igor Štimac, i svi oni koji žele i mogu pomoći kako, u kojoj funkciji, to će morati sami nekako razriješiti, ali velim, ne moramo sve kroz afere, da probamo na nekakav normalan, demokratski način. Hajduk i Dinamo sigurno neće propasti, to je definitivno, s time da Hajduku, ne znam, možda će biti malo sad karikirano, bi dobro došao Jan Mamić možda na kraju da ga spasi. Ali Hajduk i Dinamo nisu hrvatski nogomet. Nisu, ali nažalost su onaj vrhunac. Ovo sve ispod toga, bojim se da teško može opstati bez pomoći i saveza i naravno
klubova koji se moraju sami snalaziti. Uvijek se treba naći nekakav model, što je gospodin Borleković govorio, koji je pravi, očito nismo još otkrili. Neko pametan to treba otkriti. Da li je to jedan gazda koji ima novce ili je to grad, neko treći, dakle nekakva kombinacija dobitna bi se morala pronaći i mislim da ovi manji klubovi koji trebaju objektivno puno manje novaca mogu čak i lakše to pokriti uz pomoć gradova ako su gradovi iza njih. Znamo i u kakvoj su situaciji upravo i te lokalne samouprave i ti gradovi, tako da bojim se da ne dolaze neka blistava vremena. U svakom slučaju svima vam zahvaljujem na gostovanju u večerašnjoj emisiji i trebalo bi u stvari 10 ovakvih emisija da uspijemo obuhvatiti cijelu temu, ali barem smo zagrebali po površini. Hvala i vama na pozornosti, poštovani gledatelji. Bilo je to sve u Otvorenom. Naravno, ostanite uz Hrvatsku televiziju, ostanite uz naš treći dnevnik u kojem nakon pola ure kulture gostuje između ostalih i Boru Čips, novinar kojeg je verbalno napao Zdravko Mamić, a nose vam i ekskluzivne vijesti o novim uhićenjima. Dakle, budite uz informativni program Hrvatske televizije. Hvala na pozornosti, laka vam noć.